Poštovani gledatelji, dobrovečer u Dnevniku naše TV. Drugog dana posjete Bosne i Hercegovine i predsjednik Hrvatskog sabora Božo Petrov boravio je u Mostaru. Održan je niz sastanaka, no kao što se i očekivalo, posjet Mostaru nije mogao proći bez komentara na jučerašnje izjave kako Petrov ne podržava stvaranje dodatnog entiteta u BiH. Komentirajući jučerašnje priopćenje iz Vijeća ministara Bosne i Hercegovine u kojem je navedeno kako ne podržava stvaranje trećeg entiteta, Petrov je ocijenio provokacijom. Bez obzira na različite pokušaje provokacija koje se koriste samo iz razloga što možda nekima i nije u interesu da se postigne dogovor, za mene je izuzetno važno i uvijek ću zastupati interese građana cijele Bosne i Hercegovine. Možda nekima nije u interesu, ali većini s kojima sam se jučer našao, u interesu je i stabilnost i sigurnost. I opet ću ponoviti. Ono što je najvažnije je da politički predstavnici, sva tri konstitutivna naroda, sami nađu model. Neka oni daju model koji njima najviše odgovara, a koji će uključivati punu ravnopravnost sva tri konstitutivna naroda. Petrov, ali i drugi predstavnici izaslanstva Sabora Republike Hrvatske naglasili su kako je svrha ovog posjeta stabilizacija BiH. Posebice su istaknuli kako je nužno rješavanje hrvatskog pitanja. Hrvatsko pitanje treba riješiti. Hrvatski narod u Bosni i Hercegovini mora biti zaista zadovoljan. Mora biti ne samo na papiru, nego u stvarnosti ravnopravan sa Bošnjacima i Srbima. I kada riješimo hrvatsko pitanje u Bosni i Hercegovini, imat ćemo platformu koja će omogućiti da se Bosna i Hercegovina puno bolje razvija. Predstavnici hrvatskog naroda, predstavnici bošnjačkog naroda trebaju sjesti, dobro promisliti i pronaći razumna rješenja, imajući u vidu i svijetle strane naše zajedničke prošlosti, one tragične. Petrov je danas u Mostaru imao cijeli niz sastanaka. Posjetio je sveučilište u Mostaru, crkvene poglavare, ali i SKB Mostar gdje je radio nakon završetka studija. S obzirom da su naši programi kompatibilni što se tiče nastave i svih fakulteta na sveučilištu u Mostaru, da dolazi veliki dio nastavnika iz Republike Hrvatske, da država, odnosno vlada, daje potporu financijsku sveučilištu u Mostaru i da studira oko 20% studenata iz države Hrvatske na našem sveučilištu, to je jedan zalog trajne suradnje. Mi zaista moramo kazati da nam je Republika Hrvatska pomogla jako puno. Žalosti nas činjenica da nas nijedna institucija nije pratila iz Bosne i Hercegovine, to moram kazati. Ako je to bila neka pomoć, to je bila simbolična pomoć. Pričali smo naravno o onim tekućim problemima koje naša bolnica ima, o tome na koji način nam može Hrvatska pomoć. Mi smo predsjedniku sabora kazali za onaj problem nostrifikacije diploma, ne samo doktora. Mi smo apsolutno zadovoljni sa onim što nam je on izgovorio. Nismo ni sumnjali da je njegov stav upravo takav. Evo, ja mislim da ćemo barem do kraja ove godine imati i efekte od ovog dolaska našeg predsjednika sabora. Za kraj Petrov je podsjetio kako Hrvatska želi pomoći da Bosna i Hercegovina krene prema europskom putu, dodajući kako je BiH ključ stabilnosti i sigurnosti za cijelu jugoistočnu Europu. Gost večerašnjeg Dnevnika naše TV je upravo Božo Petrov. Gospodine Petrov, dobar večer, dobrodošli. Dobar večer. Dva dana u Bosni i Hercegovini, a čini se da se samo priča o takozvanoj vašoj izjavi kako ne podržavate stvaranje dodatnog entiteta u BiH. Od jučer u medijima rat priopćenjima. Pa dajte, recite nam iz prve ruke što je točna istina. Cijela istina našeg putovanja u Bosnu i Hercegovinu jest da smo došli jer želimo biti i prijatelji i partneri Bosne i Hercegovine. Također smatramo da je Bosna i Hercegovina ključ stabilnosti i sigurnosti u cijeloj jugoistočnoj Europi. Osim toga, želimo biti partneri Bosne i Hercegovine u njezinom europskom putu. Smatramo da zbog iskustva kojeg smo prošli to zaista možemo i pri pomoći. Također, želim istaknuti da unatoč sitnim provokacijama koje postoje, zbog čega sam iskreno i blago žalostan, ali zaista u svim ovim dosadašnjim razgovorima
Svi su istaknuli iste ciljeve. Svi smatraju da Bosna i Hercegovina jeste jamac stabilnosti, odnosno treba biti jamac stabilnosti i sigurnosti, da treba ići ka europskom putu. Ono što je najvažnije, mislim da smo se svi složili da u Bosni i Hercegovini trebaju biti tri konstitutivna naroda i to da imaju punu ravnopravnost. To je ono što je najbitnije. Ono što smo mi također i tražili od njih, ne želeći da Bosna i Hercegovina bude bilo čiji protektorat, da politički lideri, politički predstavnici sva tri konstitutivna naroda iznađu rješenje. Mi možemo pomoći ukoliko to budu od nas tražili. Mi nećemo nikada iznevjeriti, pogotovo ne hrvatski narod, jer smatramo da smo s obzirom i na Dayton suodgovorni. Mi želimo da oni pronađu rješenje, ali ono koje će uključivati punu ravnopravnost. I zaista nam je želja. I mislim da je ovaj diplomatski put zaista uspio svoje namjeri. Da se stabilizira situacija, da nam ne trebaju tenzije. Jer u trenutku kada postoje tenzije, ne možete doći nikada do rješenja. Automatski imate nestabilnu, ne samo zemlju, imate nestabilnu regiju. Nema rješenja, a onda to nije dobro uopće za sve građane Bosne i Hercegovine. Nama je želja to promijeniti. Može li Bosna i Hercegovina u Europsku uniju bez riješenog hrvatskog pitanja? Ma, iskreno žao mi je što je jedan konstitutivni narod, hrvatski narod, doveden u sintagmu pitanja. Po meni se to nikada nije smjelo dopustiti i vjerujem da se taj dio također može ispraviti. Mislim da su apsolutno svi politički lideri svjesni da dok god postoji hrvatsko pitanje, na primjer, ili ta neravnopravnost koja je trenutno na djelu, što također nije dobro, da ne postoji mogućnost niti stabilizacije odnosa, a automatski time niti konkretnog rješavanja problema prije nastavku europskog puta. Zato smatram da zaista jeste presudno važno da se konačno uspostavi puna ravnopravnost sva tri konstitutivna naroda, automatski paralelno s tim ići na ovom europskom putu. Evo, ajde da ne spominjemo ni federalizaciju, ni treći entitet ili slično. Kako vi vidite uopće rješavanje hrvatskog pitanja u BiH? Što bi konkretno trebalo još napraviti? Pa mislim da je preduvjet da bi se zaista procesi nastavili izjednačiti ravnopravnost sva tri konstitutivna naroda. Preduvjet zato bi mogao biti i prijedlog izmjene izbornog zakona. Po meni je sasvim legitimno tražiti da predstavnici, političke predstavnice sva tri konstitutivna naroda budu iz njihovih političkih stranki, iz njihovih naroda. To je po meni preduvjet da bi se došlo uopće do stabilizacije stanja i to je nešto što smo otvorili prilikom svakoga sastanka i to je bila tema apsolutno svakog sastanka. Jesu li vam što jamčili? U politici ne trebate tražiti da netko nešto jamči. Mjerite jednu su riječi, nakon toga i do djela. A ja očekujem zaista nakon ovoga puta da zaista dođe do djela. Ono što mi je drago, što mogu ponoviti, da smo apsolutno svi svjesni situacije i svjesni smo što se od nas traži i kolika je odgovornost na nama. Ja zaista vjerujem da će na kraju doći do rješenja. Ono što je za Bosnu i Hercegovinu također jako bitno je upitnik Europske unije. Hrvatska je već sve to prošla. Je li ova dva dana bilo naglaska na tom upitniku i možda sa vaše strane obećanja neki konkretni da će Hrvatska pomoći BiH? Pa Hrvatska jeste snažan glas zato da Bosna i Hercegovina stekne status kandidata za ulaz u Europsku uniju. Mi se zaista nadamo da će se to uspjeti napraviti do kraja 2017. godine. U skladu s tim sam razgovarao i sa gospodinom Tuskom u trenutku kada je bio u Hrvatskom saboru i zato ćemo se zalagati. I mislim da iskustvo koje je prošla Hrvatska zaista može koristiti Bosne i Hercegovine. Razgovarali smo i o upitniku koji je predan u prosincu 2016. Također smo razgovarali sa političkim predstavnicima o rješavanju upravo tih zadataka kroz upitnik, materijala koji su oni odradili i zaista ćemo se boriti da Europska unija u pogledu Bosne i Hercegovine bude objektivna i ako Bosna i Hercegovina uspije obaviti sve ono što se dalo njoj u zadatak, da onda na kraju to honorira Europska unija time što će dati, nadam se, i status kandidata Bosni i Hercegovini. Samo davanje tog statusa zapravo će voditi daljnoj normalizaciji odnosa i stabilnosti i sigurnosti regije.
Prvi put ste u Bosni i Hercegovini nakon onih uhićenja bivših pripadnika HVO-a u Orašju i tada ste sami obećali kako ćete pomoći. Što je do sad konkretno učinjeno? Obavljeni su određeni razgovori. O tome nema potrebe govoriti javno, ali ono što je izuzetno važno kao poruka apsolutno svim političkim akterima, smatramo da je potrebna depolitizacija na bilo koji način sudstva. Smatramo da sudstvo treba biti na strani pravde. Naravno da se svaki zločin, ukoliko je postojao, treba osuditi, ali apsolutno na svim stranama. I to je ono čemu mi trebamo težiti. Ne smije se demonizirati jedna strana, liberalizirati neka druga strana. Naravno, zločin, ukoliko je postojao, opet ću ponoviti, treba se kazniti, ali ne smije se pisati paralelna povijest. To u konačnici neće voditi niti izmirenju, niti stabilnosti, niti kooperativnosti suradnji između tri konstitutivna naroda. Također ste osobno došli i dali podršku kad su bili prekinuti izbori u Stocu. Evo sad za nekih desetak dana će biti ponovljeni izbori. Što uopće mislite o čitavoj ovoj situaciji kada je pitanje Stolac? Žalosti me da informacija koju sam jučer dobio upravo prilikom razgovora s medijima, da je moguć bojkot tih izbora u Stocu. Ja zaista pozivam apsolutno sve političke stranke da budu glas razuma, da se poštuju institucije i odluke institucija koje su donijele odluku upravo i o raspisivanju novih izbora u Stocu, da građani Stoca izađu na izbore, da izaberu legitimnu vlast i da zaista imamo vladavinu prava, vlasti i napretka u demokraciji. To je ono što nam treba, a ne koristiti bilo kakve alibije da bismo mogli širiti tenzije. Mislim da to u Bosni i Hercegovini u ovom trenutku zaista nije potrebno. Pitat ću vas, radili ste ovdje u Mostaru, bili ste danas i u posjetu u Mostarskoj bolnici. Što vam kažu bivše kolege? Je li se išta u Mostarskoj bolnici poboljšalo u ono razdoblje kada ste vi radili gore? Meni je bilo zaista drago kada sam vidio da je bolnica nastavila sa svojim razvojem i da se sada i oplemenjuje dodatno određenim djelatnostima i rad sveučilišne kliničke bolnice. Bilo mi je drago biti danas sudionikom ovog sastanka. Bilo iskreno i malo čudno jer s jedne strane imate svoje bivše šefove koji danas uvažavate jednako i kao šefove i kao mentore i druge drage kolege. Ali mislim da i posjet sveučilištu u Mostaru i sveučilišnoj kliničkoj bolnici i značaj tih institucija je zaista presudan u održavanju identiteta hrvatskog naroda, u održavanju kulture, tradicije, znanosti i obrazovanja. I zaista je važno podržati i njihov razvoj i njihov opstanak. I to je razlog zbog čega smo danas posjetili i jednu i drugu instituciju i zbog čega ćemo zaista i dalje davati punu podršku. Ja se nadam svesrdno tome. Gospodine Petrov, hvala najljepša što ste izdvojili vrijeme i bili gost Dnevnika naše TV. Hvala vam.